dragi gledatelji, dobrodošli u novu emisiju Obala za vas. Moja gošća je danas Nora Mović. Jedna interesantna mlada gošća. Što ona zna? Što ona može? Reći ću vam sam. Dobro jutro. Dobro jutro. Eto, ja sam rekao ko si. Mlada, zgodna. Dajte pa prijatelji. Opa, nije to prijateljivne, to je točno. Reci mi, tvoj život, tvoja priča, interesantna priča, od, naravno, od malena do sada, kada si u stvari članica Death Band Glam, plešeš, repaš, svašta radiš. Pa ja te lijepo molim da našim gledateljima ispričaš svoju priču. Kad si rođena, gdje si rođena, do vas. Kad ti te rođena u Imotskom? Isto je tamo bilo naporno i počujući ljudi po kuhanu. Ja sam se navika pita kuhima i sad to jednom sam čućimo puno govora, puno slušanja. Ali sam uspjela da više tamo se jednu školu. I onda sam ostala pjeva. Potela sam onda radi kao kuna paista u dva kapita, pa sam potin radila u školi kao pomoćnik u nastavi i kao pevoćnica. Pa sam možda poslije pomagala kao njihova sestra, pa je ušlo u nemožu osobama. Eto to prije dvije godine ja se pitala u veliku vojstu, a stano sam u Zagrebu. Postala sam radi konfidenta u talonima i prvi sam mala sestra, pa sam odustala od toga. I sad sam odustala u bend, strana. Počela sam pjevati, maštovati, pletati i sve bilo sve. Nisam znala da mi dočekala kad sam došla tu. Eto, sam čekam na javne radove da počnem raditi. Ima jedna interesantna stvar koju si rekla. Rekla si da si radila u školi kao pomoćnik nastave. Kako? Što si radila? Bila sa gluhom djecom. I prevodila si gluho djece. U stvari sam, prvo sam radila kao prevoditelj jednome gluhome. On je bio usmjeratelj. A ja sam bila tamo Damljena, oko mjeseci puno sam radila s njim u školi. Bila je zanimljivo, mogla sam razumjeti. Prvo mi što je sad u govoru, ja sam mogla prevesti. Sad je druga sam nastavi sve, ono, dobro je išlo. A potim sam tu prevratila u školu. U osnovnu, djetak je bio teče radi čuši. On je bio blago mentalno bolestan, pa sam ja bila ovdje njegova asistentica. Odlično. Još ima jedna interesantna stvar koju si rekla, frizerka. Dobro, radila si kao frizerka. Rekla si djelovala
Da, bijelovali se radila kao frizerka. Tamo je bilo dobro, u Zagrebu nije bilo dobro. Zašto? Znači što u srednjoj školi, pa nemam već na srednjoj školi, ovdje ja to pokušavala u zadnjih godinu dana da napetujem više kao fizijeka, da mogu biti tamo stana, ali uvijek bilo da radim nešto drugo, da nema već za ovaj poslu. Naprimjer, morala sam šetati psa, potom morala čuvati dijete, pa sam tamo šitila. Kao da ću bila šitačica. A to ti je gazarica? Da. A trebala sam učiti kako čitati, da se objasni kakve su tehnike, kakve načina ima, kako se farba, koje boje, zašto, ono, sve ude dalje. U stvari nisi radila svoj posao, tako. Radila si nešto drugo. Da. Da. To nije lijepo, to nije lijepo. Međutim, bez obzira na to, ti si sama se snalazila. Došla si u dvan. Da. Odakle ta osjećaj za glazbu? Dobro, ti si maguha. Da, da. Ti si maguha, kasnije si... Ja nekad nismo baš potvrtili, sad se dogodilo. Navodno sam ja čula kad se te rodila, a možda s vremenom se kupio sluh. A nisam bila bolestna, nije mi ti nisam kvatila ništa. Samo jednostavno očiću sluh. Imala sam 3 godine kad je moja mama je baka primjetila da nešto nije među sa mnom, pa ću me moći otočiti i neki ću da nešto više. A na vrijeme začuvali smo nešto malo sluha, pa smo preto reakijali. Uzeli smo aparate i tu sam počela stalno noći da aparate. Dobro. Dobro, jer govoriš jako dobro, govoriš jako dobro tu volju. No, dobro, da se vratimo na pitanje. Dobro. Dlan, glazba. Kako? Pa, od uvijek sam voljela slušati tehno, tehno stvari, moja stavila sa plesa, sve ono. I, pa ne, na jedne večeri ja sam snimala jedan video gdje sam ja pjevala na napuno i stavila sam ja na fejs i šale ono. I ovi iz Benta su primijetili da ja znam nakovat i vidjeli su kako mi ide, pa su me zvali da dođem jedan dan u grobe. I njima se svidjelo i htjeli su da ostane s njima, da sam ja probala, razmišljala, pa neće ja majte biti s vama, pa nikad nisam sanjala u tome, nisam mislila uopće, pa kako, pa odade, ali dobro. Želim da onaj Bent uspije, pa ono, ajde, na pomoga koliko mogu. I ja bih voljela isto se tijelovati, znači ne. I eto, do sad je, koliko sam možda, oko 4-5 mjeseci sam u Bentu. Jako sam sretna i zadovoljna, uvijek ima čale, uvijek vješpamo nešto. Stano je neka dobra atmosfera. Dobro, lijepo. Svoje, da nije moje neobično. Plešeš? I plešem, da. Znakuješ, prevodiš pjesme. Da. To radiš jako lijepo, ja sam gledao, jako mi se sviđa, ti u stvari ne prevodiš samo riječi, ti u stvari daješ ono unutra iz sebe, ti u stvari prevodiš glazbu. To se meni jako, jako sviđa. Nešto malo za naše čujuće prijatelje. Gluhi, magluhi i glazba. Kako gluhi osjećaju glazbu? Oni osjećaju preko jakih ritama. Ono, pa se moći osjetiti kroz glazbe, normalno, kroz vibranice, stolica, bodove i u tijelu, kroz tijelu sad sve se to osjeti. Znači, gluhi ne mogu čuti glas, neće taj visoko, ne mogu, oni to neće čuti, ali ono taj duboko osjeti se to da. Osjećaju ritam, da. Osjećaju bas, da. Jake zvuke da. Osjećaju. Evo, ovo je jedna informacija za sve čujuće koji je stvarno interesantno biti dobro kako. Gluhi sviraju. Eto, sad si lijepo rekla kako. Da. Prošla si u svom životu dosta stvari. Ajde, tvoje školovanje je išlo, bilo je malo komplicirano, bila si u Njemačkoj, vratila si se u Hrvatsku,
opet si iz početka morala ići u prvi razred. Izgubila si koliko godinu danas izgubila. Ali borila si se, prošla si. Da. Evo te danas ovdje. Da. Pa dobro, što ti misliš, kako se danas mladi ovdje u Hrvatskoj, posebno mladi, gluhi, duže? Što fali, što bi trebalo promijeniti, a što je dobro? Fali gluhima da vjeruju u tebe. Fali snage i volje da mogu više napisati na tu životu. Neko da sjede doma i da se žale svi. Tamo tijete i čekaju da se neću dogoditi. A neće ti ništa dogoditi ako tamo tijetimo. Naravno. Moramo stalno ići na vrata, na vrata. Ma koliko god na teško uvijek treba napraviti korake. I onda će ti tako ubiti sve i dobit će se volja i snaga i sve. Onda će imati smisla da živjeti. Naravno, i gluhi su sami sebi najveća pomoć i podrška. Da. Zašto? Jer ako jedan uspije, može savjetovati drugome što treba napraviti. Ja znam da gluhi vole pomagati jednim drugima, ali točno, ja se slažem s tobom, ima dosta onih koji samo sjede i žale se. To nije dobro. To nije dobro. Dobro, znači to je isto tako i tvoja poruka. Da. Poruka je, nemojte sjediti. Dakle, radite. Nemojte sjediti, hodite, pešite, bojite se da svoj život i bojite se da bolje živite. Imate nešto posla, radite to, a ne ono ne znam, ignorirati, mišljati pravila i mišljati izuke, da se to dejati, da bi mogli neke tuske bolje raditi, a neće ništa. Treba korak po korak. Nakon teške koraka možda bude super posao. Tamo treba raditi, kao se pa ne. Točno. Ovako, interesantno si. Dobro govoriš. Mlada si. Koje godine si rođena? 91. Ima 25 godina, još malo da si. 26. Nisi stara mlada si. Stariš, dobro. Si ti razmišljala o upisu na fakultetu? Nisam. Zašto? Nisam uopće htjela upisati fakultet, jer je meni bilo napojno u tijenoj školi. Nisam mala prevoditelja uopće i bilo mi je teško pratiti nastavu koju sam govori. I moja muda je uopće to kako sam ja bila jedina nakon kao tijelo tijelo školi. Možda sam ja bila prva u povijesti koja je došla kao nakon kao uđu. Pa nikoga prije nisu imali nekoga za invaliditetu uopće. Pa onda sam ja mislila, ja sam upisao fakultet, a šta bi upisao? Bilo bi meni to tako teško. Morala bi učiti debeli knjigu jer prilika se pa ko bi to lažio, ja ne mogu. A i previše sam energična. Ne mogu ne znam, sjeti pivnice, knjiga i sitati. Ja nisam takav tip. Moram negdje putovati, moram hodati, moram plesati, moram se pokretati. Stano u pokretni nešto, stano. Ne mogu da me sjediti, ne znam. Da. Što se tiče škole, imala si loše iskustvo. Da. Naravno, niko ti nije dao volju da bi nastavila. Da. Dobro, kažeš, voliš putovati. Da. Iskustva sa tvojih putovanja. Pa, u stvari mogu reći da kad su se odrela da svaki dan cijeli život putuje. Putuje, uvijek je postojalo dva grada u mom životu. Naprimjer, kako se mislimo Brčić, imala sam Brčić u drugom gradu, a ne u svome gradu gdje sam živjela. Tako se svaki dan putovala. Jedino od te godine u Pjevoju sam imala pauzu za putovanje. Moja kuća bila tu, a moja škola 50 metara dalje od kuće. Tako ću biti malo pjeće, to je to. Tako te godine. Mnogo toga u Zagreb Pjeva je svaki vikend sam putovala ili svaki drugi vikend sam putovala. Opet dva grada postoje. I u jednoj školi svaki dan sam putovala. Pjeva je dućeva, Pjeva je dućeva, autobusom, vlakom, autom, svakak. Tako da ono, sam zavoljela putovat. Zapravo, automatski samo putujem. Volim putovati, nije mi teško putovati, jer volim ne mislije tamo putovati. Sa ljudskom je u redu, ali više volim tamo putovati, jer onda kao da imam meditaciju u putu. Gledam kroz prošle i svašta se vidi, pa razmišljam, pa lutam u mislima, oto se otišam kao da se prebrodila. Nakon svakog putovanja, stano se prebrodim. I nemaš obaveza prema drugome, ne, znači sama si sa sobom. Tako je, odlično.
Odlično, odlično, odlično. I kao i tata, opet put je dahi veta, koji to svaki dao put je, opet dva hrata. Dobro, ali razmišljaš da li ćeš pokušati još probati nekako naći zaposlenje u tvojoj struci, frizerka. Koliko, ne, odustala si skroz. Pa kako sam ja u tijednu školu imala problema, tata, ali ona ima, mislila sam puta po tijem probala napisavati, tata mu opet pokušala, ja pići problemi, nema šanci da napisuje, pa meni bilo to dosta, gotovo, odustajem, nema više volju, nije neki da volam pisiti deka, znači, uopće ne imiti mi se to u glavi. Što misliš da? Pa ne znam šta ću drugo raditi, nemam pojma. Kao prvo, nisam znala da ću ja na kraju živjeti ovdje. Prvo to bilo u Njemačkoj, pa u Imotskoj, pjevaju, duševa, ne znam šta ću biti, a kamo je za 5 godina, ne znam. Nisam ne znala da ću biti pjevačica, da ću nakrivat u pentu, oko bi ja to znala, a kao bi znala da ću putušno, šta ću raditi na kraju, kad ću ići u mirovinu, ne znam, moću ići u mirovinu, ne znam zapravo, ne znam. Čekaj, ko zna? Možda budeš, možda si ti u stvari buduća zvijezda. Možda, ko? Da. Niko ne zna. Da. Točno, ja se potpuno slažem s tobom. Mi ćemo, poslije ćemo otići dole, ja ću zamoliti Sinišu da ti nešto lepaš i to ćemo snimiti, da ljudi vide što radiš, da ljudi vide što radiš. Jako interesantno, ja sam bio na jednoj probi, meni se to jako, jako skidilo. Tvoje društvo, gdje izlazite? Što radite? Pa, društvo, izlazi, pa svaki vikend uvijek idem van, da društvo malo pijemo, lutamo, svaki vikend uvijek nešto drugo u planu, ili idemo u disco, ili idemo na ulici, ili smo kod nekoga doma, onda idemo, možda gledat u gledalištima, možda pestane neke ili ako nema vremena, to znači sam ja u tentu, imam pote, nešto pjevam, ne mogu reći. Znači, ne znam. Svašta druga, ne mogu reći otečeno. To je svega pomalo. Puno stvari si rekla. Puno sitnica, puno različitih sitnica. U stvari ti imaš, mlada jesi, ali imaš jedno veliko iskustvo. Društvena si, imaš, voliš se družiti sa ljudima. Dosta stvari znaš, slobodna si. Da. Tvoje razmišljanje buduće. Rekla si malo prije da ne znaš što ćeš raditi, ali imaš 25 godina, vjerojatno ćeš se skoro udati. Ne. Nećeš se udati. Zašto? Da, ovo, imam puno vremena. A mislim da danas prav mi se nije kao prije. Više se ne cijenim prav, pa neću ja onda pet ulaču. Prav ako ćete rastati ovako, besta. A besta i prav, meni je to više manje ista stvar. Pa to je ista stvar. Samo ću papir. To je ista stvar. Dobro, pa točno, ja se slažem. Papir nije važan. Važno da se dvoje ljudi slažu da im je dobro. Da, aj, ako uđemo prako, da je teško izaći prako, a ovako cvete, pa, pa da. Onda dobro. Dobro. Roditelji, mama. Mama, vjerojatno tebe gleda, zna što radiš, pjevaš, živa si. Što kaže mama? Ma mama tu uvijek ponosi na mene, uvijek plaće češće, kad vidi da sam nešto uspija, pa onda tu uvijek ide naći šta sam ja napravila u tebi, tu otu, te ono, te ponosi te me, ona, ponosi te menom i želi da još uvijek tako uspijevam u životu, što mogu napraviti, ne znam. Ti si sama, imaš brat? A, imam brata, očuje i taj od mene godinu dana. On je trenutno u Austriji i čeka da krene sezona u Hrvatskoj. On će još se tamo raditi kao autotehničar. Automehaničar? Audiotehničar. Audiotehničar.
Moj pjev je rekao neki drugi nativ, a ja to ne mogu da pamtiti. Dobro. Ali ovo je slično, audiotehničar, da. Audiotehničar. On je inače kao DJ, evo, radi svoje pjesme, pa onda neće nekada pušta muziku i tako. No, isto je sloboda, voli putovati, isto voli biti društven, sve ono. Malo smo slični, ja. Pa vidim, to sam ti htio reći, vas dvoje ste slični. Što brat kaže na tvoje, na tvoje osjećaj za glazbu? Što on misli, brat? Pa on je sretan, nije mislio da ću ja biti u bendu i to kao, niko to nije mislio da prvo, a to prije bavi sa glazbom, ja to znala s njim slušati tu muziku, pa smo znali se van dajno, pleta, rumo, ono, i odjednom ja se sad pjevaču to, da smo se znali šaliti, sad ćemo ja iti napun jednu pjesmu, ja ću pleta, ću slušati muziku, bla, bla, bla. Odlično, jedna glazbena obitelj. Tako isto. Mama da. Isto pjeva. Ne pjeva. Ne. Ali ona isto potava pleta, voli glazbi, peta, tehna kraj. Uglavnom smo ti, znaš ti, imamo svi samo tupa, te glazbe, isto volimo, pa i da. Znaš ti, te imala smo pite i lijepo nam je da. Odlično, baš mi je drago. Što bi rekla za kraj? Za kraj imam da reći da bez obzira kakva je situacija sada u životu, mislite pozitivno i nakon bojiti se i će ono što možemo da. I činimo danas, a ne da ne, ne da budu sad i da budu na isto. To ne znam da bi rekla. Zajedno, Marija, uglavnom, lijepo je biti pozitivno, ne nekad ćemo lijepo je, znaš mi emocije u svaki dan, bit će se lijepo kako je tu se ide, tako je uvijek će plati. Dobro, a ako je oblačno, šta onda? Oblačno. Onda čekajte da dođe sunce. I vi možete mati i tamo sunce. Smiješak malo. Točno, smiješak je, smiješak je dovoljan. Dakle. Hvala ti na ovome. Lijepo i interesantno bilo razgovarati s tobom.
dragi gledatelji, završili smo još jednu emisiju o nama za vas. Reprizu ove emisije možete gledati u ponedjeljak 4 sata poslije podne. Vi i dalje ostanite uz program Z1 televizije. Nemojte zaboraviti, 25.3. iduću subotu, Val, restoran Raza Blanka. Početak u 7 sati na večer, 19 sati. Lijepi pozdrav.